taj potencijalni organizator ili više njih na neki način kriminalistički obradi i nakon toga se podnese adekvatni optužni prijedlog prema prekršajnom sudu. Koliko je točno više zakona prekršeno i koliko je prekršeno protupandemijskih mjera i kakve su to sankcije? U svakom slučaju govorimo o kršenju odredbi Zakona o javnom okupljanju i to u onom dijelu da isti kao takav nije prijavljen. Sami ste mogli vidjeti da osim što nemamo organizatora, nemamo ni vidljivu redarsku službu, dakle i tu se radi o određenim prekršajima. U manjem dijelu mogli ste primijetiti, ali stvarno u manjem dijelu i korištenje nedozvoljenih pirotehničkih sredstava tijekom kretanja na trasi i na samom mjestu okupljanja. Dakle, i tu je došlo do određenih kršenja odredbi zakona, a u pogledu kršenja važeće odluke o nužnim epidemiološkim mjerama kojima se ograničavaju okupljanje, i ovdje je došlo do kršenja zakona. Dakle, to su uglavnom 3 zakona i 1 odluka. Evo. Je li bilo postupanje možda, obzirom da je bio tamo istaknut i natpis POS za dom spremni, kontekst u kojem bio dozvoljen zapravo jučer nije bio taj, pa je li bilo možda po tome? Osim toga slučaja koji smo također vidjeli iz medija, drugih nedozvoljenih znakovlja nije bilo. Eto to. A što je sa muškarcem koji je na Banu Jelačiću palio zastavu? Znali se tko je, čija zastava je bila i hoće li biti podnesen prijav? Kao što ste vidjeli, kao što su prenijeti mediji, jeste u jednom trenutku na spomeniku Banu Josipu Jelačiću došla je do paljenja zastave. Radi se o zastavi Hrvatske demokratske zajednice. Događaj je foto i video dokumentiran. U ovom trenutku, s obzirom da su u tijeku izvidi, više informacija o tome vam ne mogu dati. Ja vjerujem da ste dobili odgovore na sva pitanja koje ste nam dostavili, koliko nema drugačijih pitanja na koje vam u ovom trenutku možemo odgovoriti. Mi možemo još navesti, što držim da je dosta bitno, da smo od prvog trenutka u pogledu ovog događaja u kojoj je bio žrtva pripadnik medijske kuće u stalnom kontaktu sa Hrvatskim novinarskim društvom i sa strukovnim novinarskim udrugama. Dakako, to nam je izuzetno važno i za suradnju i ukoliko se raspolaže sa još dodatnim informacijama ovim putem, također upućujem da se iste promptno prijave policiji u pogledu konkretnog ovog slučaja i eventualno nekih slučajeva za koje mi ne znam. Jeste li raspolagali informacijama prije takve samog okupljanja, da je takvo okupljanje u organizaciji ili vas iznenadio taj broj okupljenih ljudi? Pa ne mogu reći da nas je broj okupljenih ljudi iznenadio, jer očito je i prosudba angažiranog broja policijskog službenika bila takva da smo u pravilu spriječili sve neke teže incidente, kojih, evo, potvrđujem, nije bilo. Informacije s kojima smo raspolagali potiču iz naših policijskih izvora, a i tako i javno dostupnih izvora. Znate na koje mislim, a i tu su određene informacije koje dobivamo određenim operativno-taktičkim mjerama i radnjama policije o kojima ne bih javno govorio. Evo. Jesu li već planjeni neke obavijesti, razgovori, da li neko pozvan? Na samom mjestu događaja nije, ali kažem, narednih dana će uslijediti taj dio za koji me pitate. U ovom trenutku smo koncentrirani na kriminalističko istraživanje ovih konkretnih slučajeva sa novinarima.